Na godinu dana pauze, jeli, evo ponovno na Zlarinu i je, pobjeda. Odmah, da, iz prve. Kako je bilo ove godine? A bilo je malo kaotičan start, ono, bilo je prikriženi sidrov, a svašta je bilo. Ona nije bila dosta favorizirana, ova lijeva strana, ovi što su bili desno morali su viru raditi odmah prije velike rive, tako da je njima bilo ono loše, a mi smo uspjeli izvući se dobro. I onda su bili 2-3 broda su bili ispred nas, lagano smo vidjeli da nam ide orca, imali smo brzinu, visinu, sve nam je išlo. I do prvog okretišta smo došli do prvog mista i poslije je bilo samo vozi do kraja. I to je to. To je to, da. Bravo. Ekipa uvijek ista? A, uvijek standardna, najbolja. Najbolja na svijetu. Imao jednog maloga Karla, bio je s nama, bio je odličan, donio nam je sreću.